po nastupu, redoslijedu nastupu, znači ide sve po predviđenom redoslijedu. To je najbolja potvrda da se dobro odvija. Drugo, nije bilo velikih ozljeda. I treće, rezultati su dobri. To sve znači da je ovo natjecanje dosta dobro za sad. Pa ja mislim da je vrijeme sazrelo, a i ono, mangupi u našim redovima koji su uvijek mislili da i kad su planirali ili odlazili pod druge vlasnike, odnosno pod druge organizacije, misleći da će im biti bolje, valjda su konačno svi shvatili da vatrogastvo najbolje može djelovati kad radi pod jednom jedinstvenom vatrogasnom organizacijom. I ja sam uvjeren da je to vrijeme došlo, da je sazrelo i da sigurno trebamo ići prema tom da se organizira hrvatsko vatrogastvo kao postoje hrvatske šume, hrvatske vode, hrvatske željeznice. Tako mora biti jedna jedinstvena organizacija, hrvatsko vatrogastvo, i ona u sebi mora objediniti sve kompletno vatrogastvo Republike Hrvatske. A iskustvo i sa intervencija, nažalost i tragičnih situacija, je to potvrdilo. Samo opet ne možemo mi sad bucati dalje stvari pa pričati o nečem što nije vatrogasna djelatnost. Koncentriramo se usko na vatrogasnu djelatnost i vatrogastvo Hrvatske, i nova organizacija mora se zvati hrvatsko vatrogastvo kao i svi ove ostale, i to treba biti naš cilj. Pa gledajte, na Jadranu će još dugo godina goriti. Mi imamo veliki problem na Jadranu, to su neobrađene velike poljoprivredne površine. Posebno specifični su naši otoci s kojih je stanovništvo iselilo. I znači sve te površine su velike neobrađene, neprohodna praktično prašuma gdje su trebale biti obrađene površine. I tek sad se intenzivno radi na pobijanju šumskih puteva koji omogućavaju da vatrogasne postrojbe dođu do bliže potencijalnom požaru. I sigurno sve su to razlozi što se dešavaju požari na Jadranu, ali mi svojom organizacijom sigurno da djelujemo na to da te požare u začetku treba gasiti. To je najbolji način suzbivanja požara na otvorenom prostoru na priobalju, i u tom smislu svakako je za pohvalu i ova odluka vlade da se kupe novi kanaderi, da se kupe novi air traktori, da se pojačaju sezonskim vatrogascima postrojbe na Jadranu, posebno našim otocima gdje mi nažalost nemamo niti dovoljno stanovnika. Onda možete zamisliti kako je teško napraviti kvalitetne vatrogasne postrojbe. Tako da evo, sve to skupa i pomoć vojske sigurno nam daje dobru osnovu da možemo napraviti kvalitetni sustav zaštite od požara i otvorenog prostora u ovom problematičnom ljetnom periodu kad su najveće temperature. Ako se uzme obzir i globalno zatopljenje, znači stalno povećavanje temperatura, onda moramo biti svjesni kolika je specifičnost tih nastajanja požara na otvorenom, na Jadranu. Ali to nije samo briga vatrogasaca, jer kad nešto izgori, onda šta je vatrogasci izgorilo? Ne gori vatrogascima. Gori onima koji su zaduženi za organizaciju i čuvanje i borbu protiv tog preventivu, znači da ne dođe do požara. To su jedinice lokalne i regionalne samouprave.